Ja, dobar dan svima i dobrodošli u još jednu edukaciju. Imali smo edukaciju kako stoje noge u jogi, u nekim položajima, kako ih je najbolje postaviti, kako ćete znati gotovo uvijek koji je ispravan položaj. Danas pričamo o rukicama. Ruke su nešto što je najčešća pogreška u jogi kada počinjemo čistiti asanu, kada riješimo kralježnicu, noge, trup, kukove, one važne stvari, tada dolazi na red ruke. Ruke su nešto što je najčešće položaj kako su okrenute i kako stoje na podu, pa ćemo proći nešto kako što ja kada radim ovog voditelja učim ih kako postaviti ruke, pa ćete sada dobiti dio ruke, naravno malo brže jer ne možemo toliko puno pričati, želim da u što kraće vrijeme uspijete saznati, a da vam opet bude jasno kako se ruke drže u jogi. Pa krenimo. Dakle, najčešće, sad postoje iznimke, ali najčešće ruke gledaju dlan prema dlanu, u bilo kojoj poziciji. Idemo probati. Ako podižemo ruke gore, dlan gleda prema dlanu, palac vodi pokret. Ako podižemo ruke u stranu, dlan gleda prema dlanu, opet kada bi ih spojili, nije ovako. Od u toj kretnji putanji, dlan gleda prema dlanu, dlanovi su prema podu. U ovom položaju ruke se mogu otvoriti, tako se lijepo ramena spuste i otvore, ali generalno položaj je da su dlanovi prema dolje. Kada ruke dižemo iza sebe, to je najčešće radimo u ovom položaju, kada podižemo ruke, opet tada mali prst vodi pokret, ali dlan gleda prema dlanu. Ne dižemo nikada ruke ovako, nekad podižemo ruke prema gore, ali opet dlan gleda prema dlanu, a najčešće je kako su ruke uz tijelo, dlan gleda prema dlanu i podižemo ruke naprijed. Gotovo nikada sa ovim ne možete fulat sada. U pozdravu suncu, da li ćete ruke dizati ovako pa ih okrenuti gore, ili ćete dizati dlanovima gore, već ovdje ih, ili ćete ovdje dizati tu gore ovako ruke. Generalno postoji položaj ramena, se mijenja, ali nije tolika greška, tako da ne morate se brinuti ako ćete ruke dizati tu, a neko vam kaže ne, dlan gleda prema dlanu. To je bolje, radit ćemo tako, ali niste pogriješili, niti može doći do ozljede, što je najvažnije. Tako da u nekim svim tim položajima ruke se dižu pružene, skroz i naprijed, natrag. Da li se nekad dižu koso ili koso dolje? Mogu, najčešće ne. Ali postoje varijante vježbi kada se ruke dižu koso i kada idu suprotno jedna druga, ali generalno, ajmo reći, dlan prema dlanu, pružene ruke, vi ste sigurni. Ok, sad smo dizali, mahali rukama, sada ruke postavljamo na pod. Tu je dosta važne dvije stvari. Prvo, kada postavimo ruku na pod, ruku trebate zaključati u laktu. Stisnuti čvrsto, zaključati u laktu. Zašto? Zato što puno lakše možete držati neku težinu ako je ruka zaključana nego ako je savinuta u laktu. To nije anatomski ispravno, da ne bi neko rekao kako možeš to reći kineziolog, ali ja volim reći da vam predočim šta to znači, da kad je ruka pružena, cijelo težište drže kosti, a ne mišići, a kad je ruka savinuta, onda drže mišići i to je puno teže. Naravno, sve drže mišići, ali
da shvatite bolje, pružena ruka će veći teret držati i duže ćete moći biti. U konačnici probajte. Probajte stajati na sve četiri ovako i probajte stajati na sve četiri ovako. Pa štopajte si vrijeme, vidjet ćete šta je duže. Ali vjerujte mi, tako da ne morate. Znači, kad je neki oslonac bilo kakav, ruke su pružene. Druga stvar. Prsti su široko. Najčešća greška koju sam ja vidio u svojih mnogo godina rada, iako sam mlad, je ta da najčešće postavljate ruke, i to ne znam zašto, skupite prstiće, čak palac između, čak se neki preklapaju i postavite ih ovako skroz unutra. Zašto to nije dobro? Pa ako smo na sve četiri, sve jedno. Ali učimo se da uvijek bude pravilno, jer ćemo nekada doći u položaj kada ćemo imati O. Ili ćemo imati O. Ili ćemo imati stoj na glavi. Ili ćemo imati bilo šta što zahtijeva sljedeće. Kada radimo ravnotežne položaje, cilj nam je da je što veća oslonačna površina na podu, jer nam je tako lakše stajati. Znači da će ruke neće biti stisnute, nego će biti široko dolje. Široko prsti na podu, pružene ruke, zaključane ruke, a o ovom ne želim pričati sada, to ćemo za neki drugi put, to je malo dublje i specifičnije. Znači, pružene ruke, široko prsti, spustite ih dolje i imajte oslonac, molim vas, kada radite, ne samo na korijen, dlana i palac, što najčešće ljudi rade, nego imajte oslonac i iskoristite cijelu površinu dlana. Koliki vam je dlan, nekima veći, nekima manji, iskoristite cijelu površinu toga što imate. Svaki položaj će vam biti lakše raditi. I sad, ako ćemo raditi mačku, nemojte reći, ma dobro, tamo mi ne treba, nego ću ja to misliti kada ću raditi stoj na rukama. I u mački, i u stoju na rukama, i u vrani, u bilo kojem položaju, učite se da vam je automatski postavljeno prsti široko i onda dalje možete, vidjet ćete kako ćete kasnije, ne morate misliti na to nego ćete raditi. Ok, ukratko bi to bilo to, nema o tome puno, ovo je glavno. Da ponovim, dlan prema dlanu, ruke se dižu pružene gore, pružene naprijed, pružene natrag. U bilo kojim položajima, isto tako kada radimo, probamo ruke držati pružene, čvrste. Kad postavljamo na pod ruke, stavimo puni dlan na pod i opružimo ruku, jer je tako lakše držati tijelo, odnosno neku težinu. I ukratko, osnove držanja ruku su te, odnosno pokreta ruku, položaja ruku u jogi. Ako vas interesira za pojedinu vježbu, asanu ili nešto, zbog čega se ruke drže tako kako smo mi rekli ili tako kako piše, pišite mi dolje u komentare, ja ću to pročitati, vidjeti i odgovorit ću vam. Ako je baš nešto specifično, napravit ću video baš za to, ili ako vi želite baš, Dario, kaži mi kako držim ruke kada radim ne znam nešto. Ako je malo kompliciranije, ja ću napraviti video, želim čuti mišljenje vaše, želim čuti pitanja vaša, odgovorit ću pismeno. Ako je kratko, ako je duže, da paše video, volim raditi videe i to bi bilo to. Eto, ljudi moji, znamo kako postaviti noge, kako postaviti ruke, idući video je glava, pa ćemo polako cjepkati jogu po dijelovima i tako, ako ćete me slušati, ako ćete pamtiti to sve skupa,
uskoro bi mogli znati puno, puno, puno o jogi i mogla bi vam sama praksa biti puno, puno bolja, jer ćete se moći koncentrirati na druge stvari, a ne osnove koje se moraju u nekom periodu već savladati. Da bi mogli ići dalje i da bi glava mogla biti onako kako jogi kažu prazna, što ne može biti baš. Da se možete usmjeriti pažnju na disanje, tijelo, točan pokret, aktivaciju i drugo nešto. To bi bilo to. Hvala lijepo što ste me slušali. Želim vam lijep i ugodan dan. Budite mi zdravi i sretni i do idućeg puta. Pozdrav svima. Bog!